Di ste ljudi, danas ćemo razgovarati o jednoj jako bitnoj stvari ako često putujete u Hrvatsku, Bosnu, Srbiju, znači u bilo koju od ovih zemalja. Jeste li ikad imali prometnu nesreću sa povećom štetom dok ste bili dole? Naime, ono što vam vaša auto osiguranja ne govore je to da niste u nekim slučajevima potpuno zaštićeni ukoliko dođe do nesreće u inozemstvu. I ne pričam sada o ovome da li je Europska unija ili nije Europska unija. U inozemstvu uvijek vrijedi zakon zemlje u kojoj se nesreća dogodila. Kako bi bili optimalno zaštićeni na vašem urlaubu, međunarodna zaštita od štete je prava stvar za sve koji često putuju dole ili ste jednostavno samo na godišnjem sa vašim novim limenim ljubimcem. Na njemački se ovo još zove Ausland Schaden Schutz. U mnogim zemljama ne postoji obvezno osiguranje ili su minimalni iznosi koje se isplaćuju jako mali i puno manji nego u Njemačkoj. Mnogi se od vas sada pitaju o čemu ovaj priča. Evo jedan primjer kako bi lakše shvatili o čemu se ovdje radi. Znači idete kući vašim osobnim automobilom i doživite prometnu nesreću za koju vi niste krivi. U ovom slučaju bi osiguranje od vašeg protivnika trebalo nadoknaditi vašu štetu. No ovo osiguranje nadoknađuje štetu do visine osigurane svote. I u ovim zemljama ove svote su jako male i često su puno manje nego u Njemačkoj. U nekim zemljama i ne postoji obvezno osiguranje, tako da bi mogli ove troškove snositi i sami. Ovo je jako nezgodno ukoliko imate malo noviji ili skuplji automobil. I u ovom slučaju vam pomaže Ausland Schadenschutz. Znači ovo dodatno osiguranje da noknađuje štetu na imovini i za vaše ozljede. Ukoliko ste vi skrivili nesreću, u zemljama EU unije vaše normalno osiguranje pokriva potpuno normalnu štetu, znači štetu vašeg protivnika u nesreći. A najsigurniji ste ako imate kasku osiguranje, jer ono isplaćuje štetu i na vlastitom automobilu, bez obzira tko je kriv. Znači nalazite se na godišnjem, imate nesreću za koju niste krivi, imate novi i skuplji automobil, ali osiguranje vašeg protivnika pokriva štetu samo do određene sume, koja zapravo nije dostatna za popravak vašeg automobila. Ovo osiguranje je tu da naplati ovu razliku novca. I ovo osiguranje je stvarno dobro imati i imate ga već od 10 eura godišnje. I dobro je napomenuti da ovo osiguranje ne vrijedi ako ste u stranoj zemlji duže od 12 tjedana. Ljudi, ukoliko vam treba ovakva vrsta osiguranja, a siguran sam da vas ima koji ste već doživjeli prometnu nesreću u inozemstvu i da ste bar dio troškova morali snositi sami. Ispod videa ću vam ostaviti WhatsApp kontakt gospodina Josipa Vrbića koji se preko 20 godina bavi osiguranjima u Njemačkoj. Kontaktirajte ga, dobit ćete odgovor u najkraćem mogu roku. To bi bilo to za danas. Ukoliko vas zanima što pokriva osiguranje od osobne odgovornosti i zašto bi ga trebali imati ukoliko živite i radite u Njemačkoj. Pogledajte idući video. Vidimo se.